Pozdravljamo vas u predveće Valentinova, Dana zaljubljenih. Recitatori i glumci grafičke škole izvešće prigodan program. Sveti Valentin je živio u Italiji u 3. stoljeću. Bio je svećenik. Legenda kaže da je tadašnji rimski car zabranio vojnicima da se žene jer je mislio da će biti bolji ratnici ako ne misle na obitelji. Svećenik Valentin je tajno vjenčavao vojnike i na vjenčanju je mladim zaljubljenicima poklanjao ružu za sretan i uspješan brak. Uhvaćen je i odrubljena mu je glava na dan 14. veljače. Kasnije je proglašen svecem, a taj datum je postao Međunarodni dan zaljubljenih. Na početku ćemo čuti stihove ljubavnih pjesma poznatih pjesnika. Djeci je povedoh tada, misleći da djevojka je, no bila je već udata. Svet jako bješe, noću, i skoro po dogovoru, lampe su se pogasile, a krestice upalile. Kod posljednjih tamo kuća, uspule joj dirnu grudi, i one se otvoriše, iznenada ko zumluli. Šuštao mi šum u sluhu uštripkane suknje njene, ko što šušti komad svile, kad ga 10 noža dere. Bez svjetlosti u krošnjama, zraslo je sve drveće, obzor pasa lajao je u daljini iza rijeke. Kad prođe smo kroz kupine, iza trnja i rogoza, mulj sa mekni razgrnuo ispod bunđe njenih kosa. Ja onda kravatu skidok, a haljinu skida ona. Ja opasač s revolverom, ona 4 bluze svoje. Ni u smilja, ni u školjki, tako glatke kože nema. Ni kristal na mjesečini, tako blistav ne izgleda. Kao ribe prestrašene, bježala mi njena bedra, polovinu puna vatre, polovinu puna leda. I ponijeh se kakav jesam, ciganska krv sam prava, poklonih je košaricu, veliku žuta plata. I nisam se zaljubio, jer iako već udata, reći mi da djevojka je kada pođem s njom na rijeku. Dobriša Cesarić, Hvala. Ko zna? Niko ništa ne zna. Kako je znanje? Možda je pao trak istine u me, a možda su sanje. Još bi nam mogla desiti se ljubav, desiti veo. Ali ja ne znam da li da je želim ili ne želim. U moru života što vječito kipi, što vječito hlapi, stvaraju se opet, sastaju se opet, možda iste kapi. I kad prođe vječnost zvjezdanijem putem, jedna vječnost pusta, mogla bi se opet u poljucu naći neka ista usta. Možda ćeš se jednom uveče pojaviti, prekrasno, u plavu, ne sluteći da si svoju svjetlost lila, mojom davnom javu. I ja koji pišem srcem punim tebe, ove čudne rime, oh ja neću znati čežnja moje biti, niti tvoje ime. Pa ako i duša u tom trenutku u svoje uho napu, sigurnim će glasom zaglušiti razum, sve što slutnja šapu. Kod večernjih lampi mi ćemo se kradom pogledat po stranici, bez imalo svijesti koliko nas vežu neki stari lanac. No vrijeme se kreće, ko sunce u krug, i nosi nam opet ono što je bilo, i radost i tugu. I sinut će oči, naći će se ruke, a srca se diči. I slijepi za stope bivšega života, njima ćemo ići. Ko zna, niko ništa ne zna. Krhko je znanje. Možda je pao trak istine u me, a možda su sanje. Još bi nam mogla desiti se ljubav, desiti velo, ali ja ne znam da li da je želim ili ne želim. Josip Upačić, zaljubljenu ljubav. Volio sam je kao travu, kao jesen, u trstiku kanarinca, ko uspava i majčino buđenje. Zaljubio sam se u nju, u malu djevojku, njezine prstiće nemoćne, njezine, u strup postelje moje zelene. Volio sam je vodu divljeg jezera, dijete u povoju, bitku i brzu njegu. Nju, u čim se kosama mi goljela magla, nju, čije vrat skladni slov žita, čije hod šetnja papir. Nazivao sam je vidrom i lasicom, rijekom i pašnjakom, srnom i janjetom. Jer se slačila ko zora, jer se podavala kao cvijeće i otimala kao živica. Volio sam je kao ženu, kod
dijete, volio sam je kao mir i kao povratak. Nju, vodu divljeg jezera, dijete u povoju, bitku i brzu jeku. Tin Ujević, zelenu granu s tugom žuta voća. Zelenu granu s tugom žuta voća u kakvom starom splitskom perivoju. Sanjarim s mirom dok se duša noća i vlaga snova hvata dušu moju. Al čežnja dršće kao ptiće golo, ko plava pjesma naglo prekinuta. Ko nebo blijedo i beznadno kolo, ko bosi prosjak na popusta puta. Sva ljubav moja usred ceste kisne, moje srce od 7 komada. Pod svakim mačem jedan plam da vrisne, nad mojim dahom mramorna gromada. Tmurne se misli, reska svjetla boje, krv u moždane mozak van da skoči. Nad mojim mrakom sjevoj tek tvoje, tuđinska ženo, samilosne oči. Pablo Neruda, ne budi daleko od mene. Ne budi daleko od mene ni jedan dan, jer ne znam kako bih rekao, dan je dug i čekat ću te na nekoj stanici, kad negdje daleko usnu valovi. Nemoj otići ni samo jedan čas, jer tada, u tom času, spoje se kapi nesanice i možda će sav dim što traži svoju kuću doći da ubije i moje izgubljeno srce. Jao, neka se ne razlikuje tvoj lik na pjesku. Jao, neka ne lete tvoje vjeđe u odsutnosti. Ljubljena, ne idi od mene ni za trenutak, jer u tom otići ćeš tako daleko da ću obići zemlju ispitujući hoćeš li se vratiti ili me ostaviti da umrem. Ljubavna pjesma, Rainer Maria Rilke. Kako da dušu sputam, da se tvoje ne takne? Kako, mimo tebe, njom da grlim stvari i daljine? Ah, rado bih je sklonio na koje zaboravljeno mjesto usred mine, u neki izgubljeni kut, u kog neće je tvoje njihati dubine. Ali ipak, sve što dodirne nas dvoje, kog udalo nas neko spaja, koje iz dviju struna jedan mami glas. Na kom instrumentu, ko nas satka i koji ovo svirač drži nas, o, pjesmo slatka. Anton Branko Šimić, povratak. Ti ne slutiš moj povratak i moju blizinu. U noći kad šumi u tvom uhu, tiha mjesečina znaj, ne korača mjesečina oko tvoje kuće. Ja lutam plavim stazama u tvojem vrtu. Kad koračajući cestom mrtvo svjetlo podne staneš preplašena krikom čudne ptice, znaj, to krik je moga srca s blizih obala. I kad kroz sutom vidiš crnu sjenku što se miče s onu stranu mrke mirne vode, znaj, ja koračam uspravan i svećan, kao pored tebe. Konstantin Simonov, čekaj me. Čekaj me, ja ću doći. Samo me čekaj dugo. Čekaj me i kada žute kiše noći ispune tugo. Čekaj me i kada vrućine zapeku i kada mećava briše. Čekaj i kada drugi nitko ne bude čekao više. Čekaj i kada čekanje dojadi svakome koji čeka. Čekaj me, ja ću sigurno doći. Ne slušaj kad ti kažu kako je vrijeme da se zaboraviš i da te nade lažu. Nek povjeruje i sin i mati da više ne postoji. Neka se tako umore čekati i svi drugovi moji. Gorko vino za moju dušu, nek šiju kod ognjišta. Čekaj i nemoj sjesti s njima i nemoj piti ništa. Čekaj me, ja ću sigurno doći. Sve smrti me upit neće. Neka rekne tko me čekao nije, taj je imao sreće. Tko čekati ne zna, taj neće shvatit. Niti će znati drugi da si me spasila ti jedina čekanjem svojim dugim. Nas dvoje samo značemo kako preživje hvatru kletu naprosto. Ti si čekati znala kao nitko na svijetu. Pismo je kroz povijest bilo omiljeno sredstvo komunikacije. Čućemo nekoliko ljubavnih pisma poznatih osoba. Ljubavno pismo Dimitrija Goroškova Dalje. Na položaju sam u našoj ulici.
Često mi se učini da ti prolaziš njome. Teško mi je pucati, ali moram. Ovih đavola ima mnogo, malo manje nego poljubaca koje ti šaljem. Ne brini za mene. Hladno je, ali me grije moja ljubav i pomisao na dječicu koju ćemo imati kada sav ovaj pakao prođe. Čuvaj se. Umotaj se dobro i ne izlazi van bez potrebe. Stalno mislim na tebe. Vasija me stalno zadirkuje da dišem tvojim grudima i da te uvijek vidi u mojim očima. Mlad je. Ne zna on još što je ljubav. Pazi ga da uludo ne izgubi glavu. Strašno je hrabar. Na tebe. Oprosti zbog rukopisa. Hladno je. Pišem na vasinim leđima, a i ove švabe me svaki čas prekidaju. Nikad ne miruju. Kao da nemaju nikog od kuće koga su ostavili i koga vole. Đavoli. Slomit ćemo ih ove zime, a onda na proljeće ću ubrati prvi cvijet i donijeti ga tebi. Volio bih da se na dopustu vjenčamo. Skupio sam i za darove. Hoću rad završiti kao sretan čovjek. Tvoje pismo čitam po stoti put i ljubim ga umjesto tebe. Ostaj mi zdravo jer idemo naprijed. Sutra ćemo biti u tvojoj kući. Nastavit ću pisanje tamo. Ljubim te i budi mi dobro. Pismo vojnika koji se smrznuo prije bitke. Ljubavno pismo Ludviga van Beethovena svoje besmrtnoj ljubavi. Dobro jutro, 7. srpnja. I dok ležim u postelji moje misle hrle k tebi, moja besmrtna ljubavi. Tu i tamo veselo, pa opet tužno. Iščekujuć od sudbine hoće li nas poslušati. Ja mogu samo živjeti s tobom ili ne živjeti uopće, bez tebe. Da, odlučio sam odlutati što je dalje moguće. Sve dok ne uzmognem poljetiti u tvoj zagrljaj i reći da sam u domu svom s tobom. Dok ne uzmognem poslati svoju dušu omotanu tvojom u kraljevstvo duhova. Da, žalim, ali tako mora biti. Preživit ćeš to s toga što znaš koliko sam ti privržen. Nikada niti jedna druga neće moći imati moje srce. Nikada. Nikada. O Bože, zašto netko mora napustiti ono što toliko voli? Jer moj život, kakav je sada, je zbjedan život. Tvoja me ljubav učinila istodobno najsretnijim i najnesretnijim. U mojoj sadašnjoj dobi trebala bi mi stalnost. Životna kolotečina. Može li tako što postojati u našim okolnostima? Anđele, upravo čujem kako pismonoša kao svakoga dana odlazi. I stoga moram završiti ovo pismo. Tako da ga odmah dobiješ. Budi s mirom. Ljubi me. Danas. Jučer. Kakva žudnja u suzama sta tobom. Ti, moj život, moje sve. S Bogom. O, i dalje me ljubi. Nikada ne sumnjaj u moje najvjernije srce. Tvog ljubljenog. Zauvijek tvoj. Zauvijek moja. Zauvijek svoj. Ljubavno pismo Napoleona Bonaparta, Josefini. Josefini u Milanu. Odaslano je iz Verone 13. studenog 1796. Više te ne volim, naprotiv, prezirem te. Ti si grozna, vrlo šlampava, vrlo glupa, vrlo pepeljugasta. Uopće mi ne pišeš, ne voliš svog supruga. Ti znadeš kakav užitak mu tvoja pisma pričinjavaju. A ne odostojiš mu se napisati čak ni 6 redaka najbezveznih žvrljotina. Što onda radiš povazdan, gospo moja? Kakvi to neodložljivi poslovi oduzimaju vrijeme koje bi mogla provesti pisanju pisma svom omišljenom ljubavniku? Kakva to sklonost guši od gure za pečak ljubav, nježnu i ustrajnu ljubav koju si mi bila obećala? Tko bi mogao biti taj čudesni, taj novi ljubavnik koji obuzimlja sve tvoje trenutke, zlostavlja te po čitave dane, izbrčava da se skrbiš za svog supruga? Josefine, čuvaj se. Jedne lijepe noći provalit ću ti kroz vrata i ući u tvoju ložnicu. Uistinu, uznemiren sam, ma dobra, Ami, što ne dobijam vijesti od tebe. Hitro mi napiši 4 lista, reci mi one ugodne riječi koje mi ispunjuju srce, osjećajima i užitkom. Nadam se da ćete uskoro čvrsto zagrliti i obasiti milionim vrelih poljubca, kao ispod ekvatora, Bonaparte. Mozart, Konstanci, 16. travnja 1789. Draga ženice, imam nekoliko zahtjeva. Preklinjem te pod jedan da ne budeš melankolična, pod dva da se brineš za svoje zdravlje i da se čuvaš proljetnih povjetaraca, pod tri da ne izlaziš sama u šetnju, a najviše bih volio da uopće ne izlaziš u šetnju.
Pod 4, da budeš posve uvjerena u moju ljubav. Do sad nisam napisao ni jedno jedino pismo upućeno tebi, a da pred sobom nisam imao tvoju dragu sliku. Pod 5, preklinjem te da u svem ponašanju ne paziš samo na svoju i moju čast, nego i da paziš na svoj izgled. Molim te, ne ljuti se na mene što to tražim od tebe. Morala bi me zbog toga voljeti još više, jer tako više cijenim našu čast. I na kraju te preklinjem da mi u svojim pismima spominješ više pojedinosti. Veoma bih volio znati, je li nas naš šogor Hofer došao posjetiti dan nakon mog odlaska na put, dolazi li on vrlo često, kako mi je bio obećao da će činiti, obilaze li te langovi, kako napreduje portret, kakvim životom živiš, sve me to prirodno silno zanima. Ljubavni aforizmi kroz povijest, ozbiljni i humoristični. Ljubav se sastoji od jedne duše koja nastanjuje dva tijela. Žena poznaje lice muškarca kojeg voli, kao što moreplovac poznaje otvoreno more. Savršen brak bio bi između slijepe žene i gluhog muškarca. Gravitacija nije odgovorna što ljudi padaju u ljubav. Odlučio sam da se držim ljubavi. Mržnja je prevelik teret da se živi sa njom. Ako muž ženi otvara vrata od auta, ili mu je novi auto, ili mu je nova žena. Vrijeme je presporo za one koji čekaju, prebrzo za one koji se boje, predugo za one koji su žalosti, prekratko za one koji se raduju, a za one koji su u ljubavi vrijeme je vječnost. Ljubav je neodoljiva želja da budeš neodoljivo želja. Ljubav je kao šah, uvijek te zezne neki konj dok osvajaš kralja. Ljubav je igra koju može igrati dvoje, a da oboje pobjede. Sve je jasnije kada si zaljubljen. Ako ti netko otme ženu, najbolje ćeš mu se osvetiti ako mu je prepustiš. Ljubav nije nešto što pronađeš, ljubav pronađe tebe. Kada pogledaš jednom unatrag na svoj život, vidjet ćeš da su trenuci u kojima si stvarno živio bili one koje si proveo čineći nešto u duhu ljubavi. Brak iz računa je zajednica muškarca i žene koji ne mogu računati jedno na drugo. Život je cvijet čiji med je ljubav. Pravi način da se nešto voli je kada shvatiš da to može biti izgubljeno. Ljubi i voli djecu žene svoje, možda je neko i tvoje. Život bez ljubavi je poput drveta bez cvijeta i plova. Ljubav je magla napravljena od pare uzdaha. Samo se kratkovidni zaljubljuju na prvi pogled. Mi volimo život ne zbog toga što smo naviknuti da živimo, nego što smo naviknuti da volimo. Nije istinski zaljubljen onaj koji ne voli zauvijek. Žene se uljepšavaju samo zato što je vid kod muškarca razvijeniji od mozga. Ko može ukoliko je voljen da bude siromašan? Netko je voljen jednostavno zato što je voljen, zato ne treba nikakav poseban razlog. Ljubav je slijepa, ali brak je iskustvo koje otvara oči. Kada se zaljubimo, samima sebima se činimo drugačijim u odnosu na prije. Jedna od magija ljubavi je i naše neprihvaćanje činjenice da se ta ljubav može nekada završiti. Vodite ljubav, a ne rat, a možete i oboje, vjenčajte se. Svađe za ljubav su njihova obnavljena ljubav. Ljubav je kao suza, rađa se u oku, a pada na srce. Ne pi da bi je zaboravio, vidjet ćeš je dvostruko. U poznatim glazbenim hitovima kriju se najljepši ljubavni stihovi. Izabrali smo neke za vas. Molim sate da se vrati, tragovima njenim voda, kao da je tu, sve
još miriše na nju. I dan, i jutro što će doći. Nakon ove noći, noći bez sna. 200 godina pred brojim u samoći. Otkako je otišla. U mojim venama još je njeno gotovo. Još je doza prejaka. A tebe ljubim, da ne povijem. Samo da zaboravim. Divlje jagode, jedina moja. Pogledaj u moje oči. Zašto skrivaš pogled taj? Pogledaj u moje lice i pokaži osmih svoj. Djevojko u sutonu tihom, pokraj rijeke što koračaš, s tužnom sjenom na licu svom, i kosom nježnom, i kosom plavom kao lan. Jedina moja, tebi sviram ja. Jedina moja, tebi pjevam ja. Jedina moja, tebi sviram ja. Jedina moja, tebi pjevam ja. Jura Stublić i film. Doći ću ti u snovima. Jedina, ponoć odzvanja, jesi li zaspala na ruci dragoga? Znaš li, tu sam i ja, provodim noć bez sna, ispod tvog prozora, kraj tvojih uzdaha. Hajde, sklopi oči, nestani u san, doći ću ti u snovima kad noć proguta dan. Doći ću ti u snovima da ti ukradem poljupce, neka vrijeme samo leti, još uvijek volim te. A onda jutro je. Tiho budiš se, pogledaš čovjeka što spava kraj tebe. Onda zaplaćeš jer to nisam ja koga si voljela. Prekasno jedina. Ali ne plaći, čekaj do večeri kad zvijezde na nebu zasjaju. Mi ćemo se ljubiti. Crvena jabuka, volio bi da si tu. Volio bi da si tu. Ove noći tako trebaš mi. Kao more mornaru, nemam s kim nadu dijeliti. Dijeliti i sačuvati. Volio bi da si tu. Noćni program je na radiju. Puštaju neku dragu muziku. Moje misli tebi putuju. Putuju da te pronađu. Noćas zvijezde padat će. Jedna od njih naša je. Jedna nosi utjehu ko u snu. Volio bi da si tu. Volio bi da si tu. Ove noći da pričaš mi. Slavili bi do zore. Svu bi nježno svijeta popili. Popili pa se ljubili. Noćas zvijezde padat će, jedna od njih naša je. Jedna nosi utjehu ko u snu, volio bi da si tu. Grupa 220. Osmijeh. Ko sunce što sja kroz dan, ko mjesec žut što na nebu sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smješkom promatraš svijet. Ne minjaj nikad svoj osmijeh blag, čuvaj ga. On je sve što mi pružaš sad. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na cvijetu sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Priredbu ćemo završiti jednom činkom, ljubav uvijek pobjeđuje. Jutro, nesrićo jedna. Ča vidi opet od rana jutra sa knjigom. Opet ćemo čini. Kaš ti momka nać? Mama, pa moram učit. Ja sam fakultet, medicinski, teško je, znaš, trebam proći sa pet. Ča me sebo učiš? Kaj je to? A ča ne moš bit ko ona štraca? Ja ona štraca, ali Nina mater je sritna. Ima troje unučadi, ča ću ja sama umrit. Nikda neš djece. O, gospe, svete! Mama, pa sve u svoje vrijeme, stvarno, nemoj se brinuti za to, još uvijek sam mlada, još uvijek mogu imati djecu. Mlada, pa već ti je 22, pa kaš ti djecu rodit? Nikad neš momka nać. Ostalo, nisu ti prije, di ti izlaziš? Tvoj muž, tvoj čača, bar u klet ode. Mama, kuš? Pa,
Ne mogu izaći van zato što mi je zagušljivo učit. Probala sam izaći u kafić, ali glasno i svi puše i ne mogu učit. Dijete, draga, ti kad igdar ideš van? Pa, papa, svoj... Nikad ti momka neš naći, nikad. Mama, nemoj se brinuti za to, ja već imam momka. A je, ti imaš momka, di si ti njega upoznala? Na fakultetu, on je godinu... O, gospe, sveta, još jedno zlo u kuću, gospe mi mile! Mama, pa nije on loš, ako hoćeš mogu ti ga pozvat. Aj ga pozovi da vidim, gospe mi mile! Evo. Halo, dragi, ajde slete na kavu. Ajde. Majko sveta! Ovo je moja mama, ovo je moj tata, mama, tata, ovo je Đorđe. Dobar dan, gospon Štef! Ste mi dobro? Ja sam Đorđe. A me frendo je zovu Juraj. Imate lepu čerkicu. Ja, mi smo vam se upoznali na fakultetu, znate. Imam lepi stan, znate, u kojem vam ja živim. Znam kuvat, znate, palačinke. One lepe. Vidite, mi bi vam se ženili. Mislim, ja bom se ženil, ona bi se udala. I mi to fakat želimo, samo pravu. Da. Ja navijam za Dinamo. Kitarović je in, Josipović je out. Josipović je in, Kitarović je out. Ljubav se ne trži, niti ne kupuje. Ljubav se ne trži, niti ne kupuje. Ko ljubiti ne zna, ko ljubiti ne zna, taj se nahapljuje. A sada za sve jedna valentinovska torta.